Ovo je prvi dnevnik federalne televizije. Dobar dan. U narednim minutama gledajte. Pred državnim parlamentarcima proračun težak više od 1,73 milijuna maraka. Na dnevnom redu dva izborna zakona, u igri i treći. Ispred parlamenta novi prosvjed državnih službenika, pored starih i novi zahtjevi. Sukob u Ukrajini i dominantna tema drugog dana samita čelnika zemalja G7 u Južnoj Njemačkoj. U tijeku je sjednica Zastupničkog doma državnog parlamenta. Na dnevnom redu prijedlog proračuna, ali i više prijedloga izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Sjednicu prati naša Dejana Regoje. Dejana, je li na stolu i HDZ-ov prijedlog izmjena izbornog zakona za koji znamo da je nedavno dobio zeleno svjetlo u Domu naroda? Pa Kristine, iako smo očekivali da će se danas na stolu, kao što si sama rekla, naći treći prijedlog izmjene izbornog zakona, HDZ-ovog prijedloga za sada nema. Iako je trenutno u toku pauza radi utvrđivanja dnevnog reda i konsultacija među parlamentarcima, kažem, ovoga zakona nema, pa izgleda da ipak o njemu danas neće raspravljati. Pred parlamentarcima je ipak SDP-ov prijedlog izmjene izbornog zakona, međutim opet sa negativnim mišljenjem, dakle po drugi put negativnim mišljenjem Ustavno-pravne komisije, a taj prijedlog zakona između ostalo podrazumijevao je da se cenzus unutar stranačkih kandidatskih listi sa 20 smanji na 10% i prijedlog izmjena izbornog zakona Nenada Nešića koji podrazumijeva da mandat pripada stranci ali ne pojedincu. Međutim, moram naglasiti da su oba ova predložena zakona, pa reći ću kratkog vijeka s obzirom da imaju dva negativna, odnosno u dva navrata su dobili negativno mišljenje Ustavno-pravne komisije. Ono što je svakako jako bitno i bitnije možda i od ovih u svakom slučaju zakona jeste prijedlog zakona budžeta Bosne i Hercegovine međunarodnih obaveza za ovu godinu, koji iznosi milijardu 73 miliona i 600 hiljada maraka, dok je za u okviru njega za servisiranje vanjskog duga predviđeno više od 819 miliona maraka. Moram još također dodati da s obzirom na to da, kao što sam rekla, dnevni red još nije utvrđen, da ovdje imamo i određene inicijative koje se tiču popravljanja standarda građana, pa je tu inicijativa Denisa Zvizića kojom se traži od Savjeta ministara da se ukinu carinske sopte na naftu, čime bi, kako predlagač kaže, gorivo bilo jeftinije. Također je inicijativa Branislava Borenovića i Saše Magazinovića koji žele da zaduže Dom naroda da što prije i bez odlaganja ukine, da zapravo izglasa zakon o PDV-u, o ukidanju akciza, jer kako oni naglašavaju, ovaj zakon je prije 110 dana usvojen u predstavničkom domu, ali Dom naroda očigledno ne želi da razmatra o njemu. Ove dvije inicijative koje se tiču, dakle, goriva, koje se tiču nafte i naftnih derivata, još ne znamo da li će se o njima očitovati iz razloga što je, kao što sam rekla, pauza, pa ćemo vidjeti tek nakon toga. Za sada toliko informacije imamo. Dejana, hvala ti. Sa sjednice Zastupničkog doma državnog parlamenta izvještavala naša Dejana Regoje. A istodobno ispred zgrade parlamenta održan je još jedan prosvjed državnih službenika. Poručili su da njihov položaj nije reguliran već 12 godina, a posebice ih zabrinjava to što ih javnost poistovjećuje s ministrima i parlamentarcima. Osnovni zahtjev je i dalje da se potpiše kolektivni ugovor i izmjeni osnovica. No, kažu, i kada proračun bude usvojen, a plaća koja im je privremeno smanjena bude vraćena, i dalje će prosvjedovati. Razlog je to što su im plaće od 25 do 30% niže u odnosu na plaće u entitetskim institucijama. Konkretan zahtjev je da se što prije ubrza i pokrene postupak potpisivanja kolektivnog ugovora. Mi sa kolektivnim ugovorom postajemo partneri i mi sa kolektivnim ugovorom dobijamo zaštitu pravnu i ekonomsku svih zaposlenih. Ovako mi ne postojimo. Mi smo udruženje građana koje niko ni za šta ne pita. Drugi zahtjev koji tražimo je da se što prije usvajaju u budžeti. Sa usvajanjem budžeta i sa većom osnovicom mi dobijamo povećanje. Samim tim tražimo da se
osnovica i koeficijenti usklade sa troškovima života. Ja sam se prije neki dan pismeno obavijestila gospodinu Tegelti. Međutim, nikad još nisam dobila odgovor, pa eto čekamo sad odgovor šta će biti, da li se nešto promijeniti, to je do njih. U ime svih spremačica. Kao dio regionalnog komunikacijskog programa Europske unije za 6 država Zapadnog Balkana, 2020. godine je kreiran projekt Mreža mladih europskih veleposlanika. Cilj je potaknuti omladinski aktivizam kao snagu za postizanje društvenih promjena u različitim oblastima. U tijeku je javni poziv za 60 omladinskih veleposlanika, od čega će 10 biti iz Bosne i Hercegovine. Mreža mladih evropskih ambasadora okuplja 120 mladih ambasadora, po 20 iz Srbije, Albanije, Sjeverne Makedonije, Kosova, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Naš cilj jeste da potaknemo mlade ljude da postanu uticajni glasovi u svojim sredinama i naša funkcija jeste da budemo taj katalizator pozitivnih promjena u našem društvu s ciljem integrisanja i promovisanja vrijednosti Evropske unije i kulture na našim prostorima. Ova asocijacija mladih nastoji proširiti vrijednosti na kojima počiva Evropska unija i doprinijeti podizanju svijesti o saradnji Evropske unije sa partnerima na Zapadnom Balkanu, ali i predstaviti i analizirati rezultate ove saradnje, posebno u lokalnim zajednicama. I jačanja glasa mladih ljudi u svim sredinama s posebnim fokusom na manje zajednice u Bosni i Hercegovini i ciljem jačanja lokalnih demokratija i kulturnih evropskih vrijednosti u koje ubrajamo svakako i okoliš i ljudska prava i sve ono što mlade ljude u suštini i zanima za jačanje svog života u lokalnoj zajednici. Omladinski ambasadori biraju se na mandat od 3 godine. Javni poziv otvoren je do 30. juna, a pravo prijave imaju mladi sa područja Zapadnog Balkana, ne stariji od 29 godina. Opušak cigarete izazvao je požar 1. svibnja u kojem je gorjela zgrada Investicione razvojne banke u Banjoj Luci. Ovo je navedeno u nalozu nadležnih institucija koji je dostavljen okružnom javnom tužiteljstvu. Vještaci su isključili kao mogućnost nastanka požara kvar na elektroinstalacijama i dimnjaku iz ugostiteljskog objekta. Podsjetimo, požar je izazvao veću materijalnu štetu, a ozlijeđenih nije bilo. Sukob u Ukrajini nastavlja dominirati dnevnim redom drugoga dana trodnevnog samita čelnika zemalja G7 u Južnoj Njemačkoj. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski pridružio se razgovorima putem videoveze. Čelnici Velike Britanije, Kanade, Francuske, Njemačke, Italije, Japana i Sjedinjenih Država okupili su se jučer u bavarskom ljetovalištu s ciljem da zajedno pojačaju pritisak na Rusiju kako bi povukla svoje trupe iz Ukrajine, te da ublaže negativne posljedice rata. Ono što je na mene zaista ostavilo dojam tijekom proteklih nekoliko dana je zadivljujuća dosljednost naše odlučnosti, postojanost jedinstva G7 i to je u razgovorima tijekom proteklih nekoliko dana bilo potpuno očito. Razlog, logika pozicije je i dalje veoma jasna. Ne postoji sporazum koji predsjednik Zelenski može postići. Dakle, u tim okolnostima G7 i države diljem svijeta koje podržavaju Ukrajinu moraju nastaviti pomagati Ukrajincima da obnove svoju ekonomiju, da izvezu svoje žito i naravno moramo im pomoći da se brane. Japanska vlada pozvala je 35 milijuna stanovnika Tokija i okoline da koriste manje struje s obzirom na to da će zbog toplinskog vala biti problema s opskrbom električne energije. Stanovnici Tokija i okolnih mjesta se pokušavaju rashladiti jer Japan bilježi rekordno visoke temperature za juni. Tokom vikenda u japanskoj prijestolnici izmjereno je više od 35 stepeni Celzijusa, dok je u gradu Isesaki zabilježeno rekordnih 40,2 stepena. Japan se danas priprema za mogući prekid u napajanju električnom energijom, a vlasti upozoravaju na povećanu potrošnju u vrijeme kada je kišna sezona u Tokiju završena u najranijem periodu godine od kada se bilježe mjerenja. Zvaničnici Ministarstva ekonomije, trgovine i industrije očekuju da će potrošnja struje značajno porasti poslije podne, te da će rezerve za njenu proizvodnju pasti na 3,7%, što je blizu minimuma od 3% koji je neophodan za stabilno snabdijevanje. Zbog toga i poziv građanima. Molimo vas, štedite električnu energiju koliko možete, na primjer gašenjem svjetala koja vam u tom trenutku nisu potrebna. Japanski zvaničnici koji su sedmicama upozoravali na mogući nestanak struje zbog porasta temperature navode da bi građani od 15 sati po tokijskom vremenu trebali da isključe nepotrebna svjetla na 3 sata. Iako dobavljači električne energije radi na povećanju isporuka, ministarstvo je saopštilo da je situacija nepredvidiva jer temperatura raste.
S obzirom na to da je veoma topao dan, molim vas da nastavite koristiti klime ako su vam potrebne i da pijete dovoljno tečnosti kako ne biste dobili toplotni udar. Snabdjevanje Japana električnom energijom je otežano od kada je zemljotres u sjeveroistočnom dijelu zemlje u martu primorao neke nuklearne elektrane da obustave rad. Zvaničnici su zatvorili nekoliko zastarjelih fabrika fosilnih goriva, pokušaju da smanje emisiju ugljen dioksida. Ti problemi zajedno sa porastom potražnje za električnom energijom doveli su do nestašice struje, koja bi osim za građane mogla predstavljati problem za vladajuću liberalnu demokratsku stranku, koja je već izložena kritikama zbog rasta cijena. U nastavku dnevnika sportske novosti, posljednju utakmicu prve faze kvalifikacija za svjetsko prvenstvo košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine odigraće 4. srpnja protiv Bugarske u Skenderiji. Ulaznice za ovu utakmicu od danas su u prodaji. Inače, naša reprezentacija posljednjih dana podiže intenzitet rada i sprema se za dvije utakmice, od kojih prvu igraju 1. srpnja protiv Češke. Trebamo se fokusirati na sebe prije svega, da mi radimo naše stvari kako trebamo. Svakoga trebamo da respektujemo. Naravno, oni ako dođu u punom sastavu, to je sasvim druga ekipa nego što je bila ovdje. Ali mislim da trebamo stvarno da fokusiramo se na sebe, da mi naše stvari uradimo na najbolji mogući način i da idemo protiv svakoga na pobjedu, da se potučemo s njima i da damo sve od sebe. I naravno, vidjet ćemo na kraju kakav će rezultat da bude, ali najbitnije je da mi damo sve od sebe i da ostavimo srce na terenu. Za područje cijele Bosne i Hercegovine izdano je narandžasto upozorenje zbog ekstremno visokih temperatura zraka. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Jutros je u našoj zemlji prevladavalo sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost. Najniža temperatura u 8 sati izmjerena je na Bjelašnici 14, a najviša u Gradačcu i Neumu 25 stupnjeva. Danas u našoj zemlji sunčano i toplo. Vjetar slab, sjeverni i sjeverozapadni. Dnevna temperatura od 32 do 38 stupnjeva. U dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.